Evo, došli ste u Lovinac, s kojim povodom? Evo, ja sam inače čovjek koji pripadam ovome kraju. Ja sam rođen u Svetom Roku, ali kako sam ja to zgorno u mojoj retorici preimenovao, ja sam iz Lovinačkog kraja. Ja sam čovjek koji sam gospodarstvenik, koji sam moju punu mirovinu zaradio radeći u gospodarstvu u velikim tvrtkama kao što je Đuro Đaković. Bio sam u tvrtki Đuro Đaković 20 godina i bio sam predstavnik tvrtke Đuro Đaković u Zagrebu ovih ratnih godina. Ja se posebno zalažem zajedno sa skupinom ovih entuzijasta, sa čelnicima ove naše perspektivne općine Hrvatske, Lovinca, za razvoj ovoga kraja. Danas smo čuli prezentaciju samo dijela onoga što oni imaju reći i šta su u svoje zamisli oni akceptirali, a šta će sutra biti stvarnost razvoja ovog lovinačkog kraja. Recite, kako je propao Đuro Đaković? Nije propao. Đuro Đaković je kao jedna velika tvrtka samo došao u poteškoće nakon što se je desilo ono što se desilo na bivšim prostorima bivše države, da je reducirano tržište i smanjen je i broj uposlenika koji sada ima u Đuri Đakoviću negdje oko 5.500, a imao je nekad 16.500. A ko je kriv za to? Snose odgovornost i oni koji su rukovodili tvrtkom, jer bez obzira na okolnosti, to se nije moglo desiti. Moglo se desiti da tvrtka Đuro Đaković danas ima 10.000 optimalno zaposlenika i da predstavlja značajku ne samo na hrvatskoj, nego na europskoj sceni. A što se dogodilo? Zašto je propao? Dogodilo se, nije propao, opet vam govorim. Ali ima, malo ljudi radi. Pa govorim da ima 5.500, a bilo je bilo 15. Bilo je 16.500. Evo vidite, jedna trećina je manja. Da, ali nije samo Đuro Đaković. A zbog čega? Pa zbog toga što je došlo do promjene političkog redukcije na gospodarskom sustavu i normalno objektivno se smanjio, ali i subjektivno taj, da kažem, element zaposlenosti. A ko će da odgovara za to? Odgovarat ćemo svi mi. Svi mi? Svi mi. Meni je sad žao što Đuro Đaković više nema 15.000 ljudi zaposlenih. Meni nije žao što nema 16.500, ali mi je žao zašto nema 10.000 ili 12.000. To je žalosno. Žalosno je. Dajem vama za pravo i vjerujem da ste kao i ja objektivni u tom kritičkom vašem pristupu oko toga. Kamo sreće, ne samo Đuro Đaković, kamo sreće da su zagrebačke tvrtke, Promajska, koja je mogla biti jedna od europskih tvrtki, mogli su na standardni svoj program samo ugraditi numeričke upravljačke jedinice, proizvoditi alatne strojeve, izvoziti u svijet, Europu, u Rusiju. I to bi bio Eldorado. No, međutim, desilo se to što se desilo i zato je neko kriv. Hvala vam lijepo. Hvala i vama.